Počeo je konkurs za upis u javne vrtiće u Banja Luci, a novi pravilnik donosi izmijenjen sistem bodovanja. Iako su kriterijumi prošireni, broj mjesta i dalje je ograničen, pa ni veći broj bodova ne znači siguran upis. Roditelji u međuvremenu računaju troškove i čekaju ishod, dok su liste čekanja ponovo pune. U Sarajevu, sa druge strane, kako tvrde nadležni, postoje i slobodna mjesta u sistemu javnih vrtića. Papiri u rukama, nova prijava, nova nada. Slaviša Račić drugi put pokušava da upiše dijete u javni vrtić. Dvoje djece već pohađa državni, a treće ide u privatni. Mjesečno ga košta 500 maraka, kaže, vrtić je postao jedna od najvećih stavki u kućnom budžetu. Kod nas ovdje kao super je biti višečlana porodica, imati djece i tu niko se ne pita da li ta djeca imaju šta jesti, znači trudimo se maksimalno. Mislim da bi nam državni vrtić mnogo olakšao finansijski jer to je 4 puta jeftinije nego što sad plaćamo. Dok jedni računaju troškove, drugi bodove. U Banja Luci novi pravilnik donosi i novi sistem bodovanja. Prednost imaju djeca iz višečlanih porodica, ona koja su ranije ostala ispod crte, ali i ona djeca koja ispunjavaju određene zdravstvene i socijalne kriterijume, boduje se i zaposlenost roditelja. Ni to ne garantuje mjesto. Prošle godine ispod crte ostalo je oko 2500 djece. Najveću prevagu i nosi ta lista čekanja. Ukoliko neko preda zahtjev čim se dijete rodi, sabiraju se ti bodovi u smislu 1 mjesec čekanja, 1 bod. Na to se dodaju ukoliko je neko izašao na jedan konkurs, a nije prošao na tom konkursu zadnjim, dobija 10 dodatnih bodova. Dočekaju i neki da izađu na treći konkurs da nisu prošli. Ali u pravilu je to uvijek neki drugi konkurs da roditelji prođu sa djetetom. Javni vrtić u Banja Luci košta 210 maraka, dok se privatni kreću od 450 do 650 maraka. Grad trenutno subvencioniše 150 maraka po djetetu, a najavljeno je povećanje na 200 maraka uz primjedbe roditelja na kašnjenje isplata. U Sarajevu, sa druge strane, javni vrtić košta 160 maraka. Privatni u sistemu sufinansiranja vlade kantona Sarajevo kreću se između 400 i 600 maraka, dok pojedini van sistema prelaze tu cifru. Subvencija iznosi 220 maraka po djetetu. Znači, slobodnih mjesta u javnoj ustanovi djece Sarajeva ima. Skoro 200 mjesta je trenutno prazno. Liste čekanja su nešto što roditelj želi da upiše dijete u određeni vrtić, ali trenutno u tom vrtiću zato nema mjesta. Ukupni trošak po djetetu u javnim vrtićima u Sarajevu u prosjeku iznosi oko 700 maraka. U Banja Luci je taj iznos nešto niži i kreće se oko 600 maraka. Roditelji u Banja Luci godinama ukazuju na neujednačeno izdvajanje iz budžeta za boravak djece u predškolskim ustanovama. U kantonu Sarajevo registrovan je 41 javni vrtić, dok ih je u Banja Luci 32. Broj privatnih vrtića u oba grada kreće se između 30 i 40. I pored postojećih kapaciteta, mjesta je ponekad nedovoljno, zbog čega se u Banja Luci godinama kao dugoročno rješenje navodi izgradnja novih državnih vrtića, ali bez vidljivih pomaka u praksi. Žana Kezunović, Euronews, Banja Luka.